Op, op, di ćeš, di si krenula, di si krenula? Vidi ovo, opala, skoči. Skoči, dragi. Veliki pozdrav svima. Ovo je najnovija vijest, najnoviji proizvod, najnoviji produkt iz Hello Labsa. Lansirali su upravo, odnosno najavili su lansiranje svog novog velikog projekta i danas ćemo se u ovom videu kratko baviti s tim, daću nekad moja mišljenja, šta se može očekivati, šta se ne može očekivati, šta bi se moglo događati, zato ostanite, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Tema. Ako vas zanimaju kriptovalute i Kripto Tema, još niste subscriber ovog kanala, pravi trenutak da to postanete. Danas je tema jedan projekt koji mi ovdje na kanalu pratimo više od godinu dana, tako da preporuka svima novima, svima koji su tek ušli u kripto, nemojte nikad pratiti projekte koje neko prati i o njima priča godinu dana. Toliko novih projekata je, toliko je svega. Ljudi, nemojte si dozvoliti da nekada kupujete projekte na kojima već cijena eksplodirala gore i tako dalje. Puno projekata je tek na početku, puno projekata tek treba biti otkriveno. Važno je da shvatite, ništa na ovom kanalu nije bilo, nije i neće biti financijski niti kripto savjet. Kripto tržište je rizično. Ja ovdje samo pričam jedno svoje putovanje kroz kripto, pokazujem ljudima šta volim, šta ne volim, šta kupujem, šta ne kupujem, šta me zanima, šta me ne zanima. Sve projekte o kojima pričam osobno posjedujem, osobno sam investitor u sve te projekte i posjedujem sve te projekte. Čisto da znate. Ali ništa ovdje ne smijete shvatiti, ne daj Bože, kao savjet, kao nagovor na kupovinu ili nagovor na prodaju. Sami donosite odluke za sebe. Tema je danas projekt Hello, projekt koji mi pratimo već dugo. Polka Slin je danas najavio jednu veliku stvar i zato ćemo sad čisto pogledati taj njihov trailer, onda ćemo prokomentirati. Idemo iz početka, ajde. Šeće ona negdje pasića, znači virtualna realnost. Novi njihov produkt, znači Apple Vision Pro, mobil, AR, igrica i tako dalje. Ljudi će ići okolo s naočalama i šetaće vjerojatno virtualno neke pasiće, skupljaće, ko zna kakve poene. Nemamo pojma šta će biti, uglavnom lansiraju svoj treći proizvod. Ja sam prije nekih mjesec dana otprilike rekao da ja očekujem nekih 50-ak vijesti koje bi se možda mogle izdogađati oko ovoga projekta. Koje od tih vijesti će biti lansirane, koje neće, vidjet ćemo. Od onih koje sam ja rekao da očekujem, već smo pogodili Solanu, Crosschain, već smo pogodili da ide nova igrica, već smo pogodili i neke nove streaming servise. I danas reakcija na tu vijest je ovakva, znači imali smo i nešto jačih prodaja, cijena nije eksplodirala. Kad stavimo to po danima, nismo imali reakciju kao prošli tjedan ovdje na onu veliku vijest za Amazon Prime da će biti streaming partner. Imali smo skok, cijena je skočila gore skoro do 13 centi, nakon toga su mnogi poprodavali. Znači, prošli tjedan smo imali sell the news event. Ljudi su prodali u trenutku kad je eksplodiralo zbog vijesti. U ovom sad trenutku još nemamo taj sell the news event, ne znam zašto još, mislio sam možda da će eksplodirati pa da će onda biti, znači za sad cijena miruje. Šta nam to govori? Ne znam. Ne znam, da li to znači da su ljudi prestali vjerovati ovom projektu? Ne znam. Da su se ljudi možda opekli jako puno velikih vijesti, pa je cijena skočila, pa je pala, pa se nije dogodilo ništa. Pa sad kažu, briga me, još jedna njihova vijest koja neće biti pokrepljena sa jakim marketingom. Jer ovo je super vijest, na primjer. Ovo je super vijest po meni, međutim, ta vijest nema jaki marketing, ta vijest nije potkrepljena sa baš ono da se naložilo i da kripto zajednica kaže, vidi ovo je ludilo sad, promijenit će svijet sa ovim novim proizvodom i sad će ova cijena eksplodirati. Tako da, evo, recimo, ovu vijest nisam dočekao uopće euforično. Uopće, jednostavno, rekao sam, ok, samo jedna još jedna u nizu od vijesti, vidjet ćemo šta će budućnost pokazati, vidjet ćemo kad će se oni odlučiti napraviti neki marketing i odlučiti pokazati svijetu da zaista misle ozbiljno, da rade ozbiljno, da stvaraju ozbiljno. Za sada taj marketing još nije naložen na najjače i za sada cijela svjetska kripto zajednica još uvijek nije doživjela ovo kao neki, recimo, potencijal. Nadam se da će njihov treći projekt biti u gamingu uspješniji nego prethodna dva i da će biti sve u redu. Međutim, to je samo moje vlastito mišljenje. Pogledajte još koji video ovdje na kanalu, dragi prijatelji, i vidimo se uskoro.